Danas me očekuje malo drugačiji trening, kružni hit. Bok Mari, evo odradili smo trening sad, a poslije treninga si nam ti pripremila jedan zdravi doručak. Pa jel mi možeš ukratko objasniti što si nam to pripremila i zašto si odlučila baš za tu kombinaciju namirnica? Da, mislim ja inače jako puno kuham, jako volim hranu, puno se bavim hranom i meni je uvijek bitno da bude kombinacija nečeg finog, ali da bude jako hranjivo za tijelo. I zato sam kombinirala neki umak od šumskog voća, pa da imamo taj voćni dio zapravo doručka i kremu od prosa. Znači ima tu puno jako zdravih masnoća i ugljohidrata, sve što je hranjivo za tijelo. Ima proteina, ima vitamina, znači sve što nam je potrebno. Pa općenito mislim da je to dosta individualno, tipa meni osobno uopće ne paše kad jedem prije treninga, ali isto tipa trening joga nije toliko težak, pa ti nije ni tako potrebno zapravo jesti nešto prije. Ako tebe čeka sad tipa dugo trčanje, ako želiš odraditi tipa polumaraton ili više kilometara, onda svakako je preporučivo nešto tijelu dati. Pa mentalni trening je zapravo usmjeren na razvoj jednostavno potencijala svih koje imate, znači da zapravo ispunite sve svoje potencijale, da dođete do nekakvog optimalnog stadija. Ono što radimo primarno je zapravo unapređenje fokusa, upravljanje emocijama, održavanje motivacije, tako da zapravo svaki pojedinac koji želi nešto napraviti i napredovati može uz pomoć nekakve tehnike i alata. Zapravo ideja da kroz kratka predavanja, radionice ih malo poučimo o tome što je motivacija, kako mogu uopće upravljati emocijama, kako se mogu više fokusirati, na kraju krajeva kako se mogu olakšati proces samog treninga, znači kako usvojiti nove navike, kako ih održati, na koji način, jer stvarno postoje načini koji mogu olakšati cijelu priču, da bolje prolazi cijeli taj proces i na kraju krajeva isto uče tehnike, tipa tehnika relaksacija koje mogu pomoći kod oporavka. Baš to pitanje kako ostati motiviran zna biti malo izazovno, čak dolazi do prvog pitanja kako ću uopće krenuti ako mi motivacija nije došla ili pala negdje sa neba i onda se događa to da zapravo ih usmjeravamo na angažman, odnosno da angažman dolazi prije motivacije. Odradila sam jedan trening snage, naučila sam nešto više o zdravom doručku, osjećam se mentalno motivirano, malo mi je bilo teško, ali ništa prestrašno i zapravo zaključujem da nastavljam dalje s runnersima.